Sad. I samo maknite. Ja sam Ratko Bijačić, predstavit ću vam svoju najnoviju knjigu koja je svoj dvostruki projekt, koja je objavljena u izdanju Društva hrvatskih književnika za djecu i mlade, Kluba prvih pisaca i koja je namijenjena učenicima. Svoj se projekt se radi o tome kako je grad Sisak u kom ja stanim, nažalost u zadnjih 2 godine dvostruko prorečen. Prvo nas je proredio COVID, koji nas je smanjio broj stanovnika, a onda poslije potres koji je, nažalost, od stanara kuća i stanova pretvorio ih u stanare kontejnerskih naselja. U ovoj mojoj knjizi, koja je inače nešto pismeću romana i sapisa, ima 36 sapisa jedne djevojčice koja ima 13 godina i koja živi sa svojim djedom, jer njezini roditelji stanuju u Njemačkoj. Kako znate, nekad je i Sisak bio bogat industrijski grad, a danas, nažalost, te industrije nema. Pročitat ću vam početni sapis koji kaže ovako. Najbolje nas je proredio COVID, oduzevši nam običajni svakodnevni život. Sad nas je produrnuo potres, ispraznivši moj grad, protjeravši mnoge naše prijatelje i znanci iz njihovih kuće i stanova, preselivši neke od njih u kontejnerska naselja. Sada živimo u dobu koji moj djed nazvao dvostruki proljet. I da budem iskrena, dosta mi tog proročivanja, koje većina mojih prijatelja ne podnosim sušao s COVID-om. Još mi se manje sviđa to novo normalno, koje, iako svi znamo da je posebno normalno, svojimo normalno, pravi će se tako najbolje. Životna prava odreći nam nacionalni stožer civilne zaštite, čija priopćenja svakodnevno pratimo na televiziji. Ja ih ne bih gledala, ali moj djed ne prepušta ni jedan prijenos, pa čak i ako je na nekom drugom programu nešto što je djedu zanimljivo i se čeka od početka prijenosa, nije mislio pogled. Kad počne prijenos, djed toliko pojača ton da iz svoje sobe čujem zvuk kao da sam pri televizorom. Često, ako čuje nešto što mu se sviđa, djed se usnemiri i počne se prepirati sa stošerom. Iako kad stošer ne čuje, djedu to ne smeta. A kad se djedu nešto svidi, glasno, kako bi nadglasao zvuk koji je dobio iz televizora, uzvukuje mi nove vijest odluke stošera. Teško, tako nije prije neki dan, samo uspućen to viknulo. Nabavili su cjepivo. Onda se uspućen primaknuo vratima moje sobe i naslonivši se na štok nastavio. Uskoro ću moći čitati novine u knjižnici. Već mi nedostaje i moje društvo. A i meni nedostaje moje društvo. Otkad sam nastava preselila na internet, fali mi školski odbor na kojima smo se družili. Nadam se da sada kad je otkriveno cjepivo, da će COVID doći kraj. Da ćemo poći u školu na kojoj smo navikli da nas COVID više neće proročivati. I nadam se da će nas i potres prestati tresti, da nas njom neće proročivati, da će se razdoblje dvostrukog proreda preseliti u prošlost i to prošlo svršeno vrijeme kojeg ćemo se nerado sjećati. Hvala. Nadam se da sam se interesirao sa knjigu dvostruki prored. Evo, to je.